Potkraj 19. stoljeća, gotovo svaki grad u Europi i Americi imao je legalizirane bordele, koji su služili pustopašnoj gospodi. Ni mali Zagreb, tada s tek 74 tisuće stanovnika, nije zaostajao s 46 registriranih prostitutki, koje su najstariji zanat na svijetu obavljale pretežito u Kožarskoj, današnjoj Tkalčićevoj i u Medvedgradskoj ulici. Gradska uprava i na tom se području potrudila uvesti red. Zagrebački načelnik Adolf Mošinski 16. travnja 1899. izdao je bludilišni pravilnik, kojim se regulirao rad bordela, odnosno bludilišta, kako su ih Zagrebčani tada nazivali. Neobični dokument dopustio je kretanje prostitutki na točno određenim mjestima i po točno određenim uvjetima. One su se morale prijaviti gradskom redarstvu koje im je izdavalo iskaznicu s fotografijom, a propisani su i redoviti pregledi i inspekcije bludilišta. Starim zanatom smjele su se baviti isključivo žene starije od 17 i mlađe od 40 godina. Njihovim uslugama mogli su se koristiti samo muškarci stariji od 16 godina i to obvezatno u trijeznom stanju. Javne kuće u Kožarskoj ulici morale su imati prozore od neprozirnog stakla, a od ostalih kuća razlikovale su se po crvenoj svjetiljci s brojem. Jadne žene bile su izopćene iz društva, jer im je pravilnik zbog zaštite javnog morala zabranio posjećivanje kazališta, restauracija, slastičarnica i sličnih okupljališta. Osim Zagreba, slične pravilnike donijeli su Bjelovar i Slavonski Brod, a bludilišta su postojala i u drugim gradovima. Legalne javne kuće ukinute su 1922. godine, a 1928. prostitucija je potpuno stavljena izvan zakona. Vidi ti vraga, staro.